Pozdrav svima i danas ću pokazati kako da namjestite mikrofon na Skype-u. Veoma je jednostavno, sve što trebate raditi jeste da skinete Skype. Kada skinete Skype, uđete u njega, uzmete mikrofon, znači taj koji ste kupili, na primjer ja preko ovog, i uključite ga tamo gdje se uključi mikrofon. Kada ga uključite, samo malo, sačekajte ovdje dole da vam se driver upali i kada vam se to završi sve, idete na Tools, onda Option, onda u Audio Settings i onda ovako će vam se pojaviti i ovdje stisnete da izaberete koji ćete mikrofon i onda idete na Save, da će pisati Save, da možete izaći i to je bilo to. Hvala na gledanju, like, share, sub i comment.